Veliko uzbuđenje pronijelo se u subotu hodnicima Porta Nove, ne samo zbog početka sezone sniženja, nego i kraja velike nagradne igre u kojoj su izvučeni dobitnici 15 novčanih nagrada te dobitnik glavne nagrade Toyota Aygo. Taj automobil vozit će sretnik iz Ernestinova. A sretan dobitnik je Zoran Lovrić, Vladimira Razdora 124A iz Ernestinova. Evo, tako da sretni smo, dobili smo dobitnika, veselimo se uveseliti mu početak sljedeće godine i nastavljamo dalje sa aktivnostima u Porta Novi s nagradnim igrama, odnosno uvijek možete svašta očekivati. Imena svih dobitnika bit će objavljena na službenoj stranici Porta Nove. Točno onako kako predviđa nedavno usvojen pravilnik o uvjetima i načinu provođenja sezonskog sniženja, u četvrtak je na snagu stupilo zimsko sezonsko sniženje koje će završiti 25. veljače. U tom razdoblju, kroz 2 kruga sniženja, trgovci će prazniti svoja skladišta po sve većim stopama sniženja. Neka istraživanja govore da se čak 70% ukupnih roba proda na sniženjima, u što se i osječki primjer, sudeći prema stanju u Porta Novi, također uklapa. Ako kupimo, na primjer, sad nešto što je možda ima dosta ljetnih stvari, proljetnih, ako se sad kupi pa smo na proljeću ušparali, recimo takav nekakav sistem. Ja uvijek gledam sniženja, uvijek uštediti nešto. Zimsko sniženje koje je počelo 27. prosinca po pravilniku može trajati 60 dana. Za to vrijeme izmijenit će se 2 vala, sadašnji sa sniženjima od prosječno 50%, a kroz 2 tjedna i novi val s većim sniženjima, ali manjim izborom. Ima različitih cena, dobra su, nije loše. To više od brojeva. Mislim, za odjeću, za nas malo krupnije je malo skuplje, a za mršavije je jeftinije, što je logično. Nismo naišli na neku nepravilnost i zadovoljni smo. Tu i tamo nešto se nađe, ali mislim da nisu baš ne znam kako snizili. Blagdanska potrošnja u Hrvatskoj bi ove godine mogla dosegnuti rekordnih 12,5 milijarde kuna, čemu će doprinijeti sezonska sniženja. Svemu zajedno doprinijet će pak i sve prisutnija praksa hrvatskih trgovaca koji, u želji da zadrže lojalnost kupaca, uvode praksu europskih zemalja i nude veće popuste. Osim toga, trgovci iskazuju i veću suradljivost u problemima, te njihova više nije uvijek nužno zadnja. Jesu li trgovci sve korektniji prema potrošačima? Jesu. To je u njihovom interesu. Puno su ljubazniji, puno više izlaze u susret ako nešto zamolite ili nešto skrenete pažnju na to, je neka pogreška da puno više se toga drže. Vidljivo je, ljubezni su i svi nude nešto što bi nam bilo prihvatljivo, mislim da je to u redu. Mislim potrošači ipak odlučuju o svemu na kraju, ako ne kupe, šta imaju lanci koristi od toga. Ogromno zanimanje kupaca privlači i novost u prizemlju Porta Nove. Mobija kiosk mjesto je velikog izbora maski, torbica, zaštitnih folija, kaljenog stakla, vodootpornih maski za planetarno popularne iPhone i Samsung mobitele, ali i sve druge vrste smartphone uređaja. U Mobija kiosku nabavite i punjače, kablove te sve ostale dodatke za najvažnije komunikacijsko sredstvo današnjice. 1. pak siječnja trgovine neće raditi, a tako će biti i 6. siječnja na blagdan Sveta Tri kralja. 3. siječnja red je na portastičnu srijedu i shopping s popustima. Iako se 2017. bliži svojom kraju, u Porta Novi na vidiku je i prvi važni događaj u 2018. Naime, 13. i 14. siječnja na redu je 9. sajam vjenčanja. Vidimo se!